nam se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Svaki njeri što je učinio riječ ili djelom i mišlju, kao blagi čovjek ko ljubi Bog oprosti mu, jer nema čovjeka da živi, a da ne greši. Ti si bil iza grijeha, pravde tvoje pravda vječa, riječ je tvoja istina. Jer ti živa se sebe, život i pokoj, usuno usluge tvoga, do prezuna patrijarha našega imena, Krista Boga naš, i tebi slavu nosimo sa bespočetkoj moće, i sve se ti vladi i život tvoji tvoj rukom, sada i uvijek i uvijek, vjekova.